Na hrvatskoj političkoj sceni za sad nema novih uzbuđenja, nije da nam fale, ali je sve uzbudljivije u SDP-u. Približava se subota, dan odluke kada će članstvo odlučiti tko će voditi stranku iduće četiri godine. Favoriti su dobro znani, Tonino Picula, Ranko Ostojiću, Davor Bernardić i Orsat Miljenić. U direktu smo planirali napraviti dva sučeljavanja. Danas između Picule i Bernardića, sutra između Ostojića i Miljenića. Nažalost, gospodin Bernardić se ispričao drugim obavezama pa nije mogao doći. Ali zato nas u rijeci čeka gospodin Tonino Picula, koji se upravo vratio sa stranačkog sučeljavanja u Pazinu. Dobra večer, kako prolaze ta vaša sučeljavanja? Ima li tu malo povišenih tonova ili sve onako u rukavicama i u fino? Pa prije svega pozdrav vama i svima koji nas gledaju. Pa i za nas je evo već 5-6 sučeljavanja i mogu reći u ta dva sata svatko od nas dobije priliku da se predstavi na primjereno i isti način, osim toga, nakon što se mi predstavimo, publika dobije priliku da nam postavi svakom isto pitanje i tu se, vjerujem, može ustanoviti i poneka razlika koju svatko od nas ima, ovisno onome što nas se pita. Uglavnom, mislim da SDP-ovci odlaze sa tih skupova zadovoljni, dobiju dosta ogovora, a mi naravno u nekom od tih odgovora istaknemo i vlastite razlike, međutim daleko je to od bilo kakve incidentne da. Situacije. A kako vi prolazite u tim sučeljavanjima, tražili članstvo, osjećate li na terenu nekog diplomatičnog kao što ste vi I nekog malo onako grubljeg fajtera kao što su neki drugi? Pa ja mislim da Članstvo SDP-a, barem ovo koje pokazuje interese za ta sučeljavanja i koje je dolaze na predstavljanje kandidata, nisu ni malo homogena skupina. Ono što ih ujedinjuje je zapravo jedna ozbiljna briga za stranku koja je u manje od godinu dana dva puta je izašla na parlamentarne izbore i oba puta je dobila odbijenicu biračkog tijela. I opterećeni naravno tim događajima i događajima koji doista pokazuju da ne funkcioniramo onako kako bi trebali. Ipak ljudi puno više pitaju što namjeravamo raditi kao kandidati ukoliko dobijemo povjerenje članstva i postanemo predsjednik ili predsjednica SDP -a. dakle ljudi su orijentirani i prema budućnosti ne gledamo samo u retrovizor ali potrebno je razgovarati i o problemima Jasno ali zašto mislite da ste odnosimo? baš vi dobar izbor što vi imate a što drugi po vama nemaju prije svega ne volim se pozivati samo na iskustvo, odnosno 26 godina u SDP-u. Ja sam, evo, na neki način, ili moja politička karijera je vršnjak stranke kojoj želim biti na čelu ali moje iskustvo je zapravo kombinacija odgovornosti dužnosti koje sam imao i na lokalnoj razini ja sam naime vodio jednu gradsku organizaciju i bio sam gradonačelnik jednog grada u hrvatskoj jednako tako imam i iskustvo u obnašanju izvršne vlasti na razini države ja sam nažalost za sad jedini ministar vanjskih poslova socijaldemokrat a me svakako treba doprinijeti i moje iskustvo na međunarodnoj razini, evo sad obnašam dužnosti zastupnika Hrvatske izabranog na listi esdepea u Europskom parlamentu. E da opet to sam htio pitati, dosta su vam zamjerili izjavu da ako pobjedite nećete davati ostavku na tom mjestu u EU parlamentu i da ćete stranku voditi iz Brisela ostajete li pri toj izjavi. Pa prije svega radi se o medijskom spinu. Ja nikad nisam rekao da ću stranku voditi iz Brisela. Tako nešto danas je nemoguće i iz Zagreba. Kad sam kazao da namjeravam zadržati mandat Euro zastupnika, tada sam jasno opisao okolnosti u kojima namjeravam raditi taj posao. Namjeravam posao zastupnika ograničiti na one dužnosti na kojima je Evropski parlament izabrao. To je prije svega sudjelovanje u definiranju politike prema Bosni, Hercegovini i Kosovu i naravno rad na onim projektima koje sam sam pokrenuo, kao što je recimo ukidanje viza za hrvatske državljane u Sjedinjim američkim državama, briga o autoktonim hrvatskim... Dobro, dakle, nećete davati ostavku na mjesto, na mjesto u Europskom parlamentu. Nećete davati ostavku na mjesto u Europskom parlamentu. Uh, ako postanete predsjednik stranke, kako mislite pobijediti HDZ? Zato vam treba ipak mnogo više birača nego za pobjedu u stranci. Čime biste njih privukli? Pa prije svega ja nemam loš rating u, u javnosti. Sva mjerenja ispitivanja popularnosti političara svrstavaju me među najpopularnije SDP-ove političare. Ja vjerujem da to nije slučajno tako jer moje iskustvo i poneki naravno i rezultati koji stoji za mene me kvalificiraju kao ozbiljnog kandidata i za dužnost u izvršnoj vlasti. Sigurno da predsjednik ili predsjednica SDP-a mora automatski se spremiti da jednog dana vodi Hrvatsku vladu. Ono što je potrebno SDP-u da bi to napravio, moramo imati kvalitetan politički proizvod. Ono što mene kao člana SDP-a boli jednako kao gubitak izbora u proteklih godinu dana ili nemojmo zaboraviti u zadnjih devet godina izlazili smo na izbore četiri puta, tri puta smo gubili. Više me brine gubitak političkog identiteta, jer ukoliko nemate jasan politički identitet, ne možete niti zadržati vlastite birače, ali ne možete pridobiti ni neodlučne. Prema tome mi moramo prije svega ojačati politički identitet, a onda na temelju vrijednosti složiti politike koje će građani Hrvatske prihvatiti kao svoje. Gospodin Pilsa, hvala lijepo na razgovoru. sretnu u subotu. Hvala i vama. Hvala.